ovo je 42. po redu Večernjakova biciklijada koja će se održati 15.6. Start će biti u 10 sati sa iz parka Franje Tuđmana u Zagrebu i ide se prema Samoborskom u Griščaku. Kad biciklisti stignu u Samobor, zapravo tamo ih čeka cijelodnevni, gotovo 12 satni neprekidni zabavni program. Tako da moći će onda birati gdje se žele prijaviti, da li je to sudjelovanje na pub kvizu, igranje odbojke na pijesku, stolnog tenisa, sudjelovanje u paint and wine radionicama, a obzirom da je taj dan i utakmica Europskog prvenstva, Hrvatska-Španjolska, bit će i organizirano gledanje utakmice na velikom ekranu, gdje smo pripremamo jednu fan zonu gdje će nas zapravo u tom cijelom periodu prije utakmice, pod poluvremenom i nakon utakmice dizati atmosferu i zabavljati ekipa iz Zaprešnje vojske. Pa ja mislim da je to prije svega pitanje tradicije. Na neki način Zarečani su emotivno vezani za Večernjakovicu krijadu i u društvu nemamo nesetnom tradiciju. Večernjakovici krijada je opstala, ne samo opstala, nego se uspjela prilagoditi vremenima. Danas živimo, naravno, pogotovo nakon korone, puno je ljudi upoznalo na ponovni povratak prirodi, zdravom životu, bicikliranju i mi smo prije dvije godine odlučili da više stvarno nema smisla. Budu se po Zagrebu, se treba vratiti na staro mjesto, da cilj bude na staro mjesto, to je Samobor. Mnogi su nas pitali zašto to nismo ranije napravili. Pa da, kad vam kažem koji su sad to organizacijski, logistički izazovi danas organizirati vožnju od Zagreba do Samobora, da mi je naprosto prije 20-30 godina ili 40 kad je Večernjakova biciklijada krenula, bilo je puno manje automobila u Zagrebu i bilo je puno lakše putovati i voziti se od Zagreba do Samobora. No, međutim, želja, emocija je tolika da mi to želimo, da smo se željeli vratiti u Samobor, zahvaljujem načelnici koja je apsolutno, ne da je pozdravila, nego široka srca prihvatila tu ideju. Radili smo nakon u Samoboru, 42. Šta zamislim, ono ono prostor 42 godine što je uskoro preživjeta, rekao da se nadam preživjela, 21 km. Ono što bi ja samo napomenuo i uvijek to ističem, to nije utrka. Molim vas i moja poruka svima i kolegama iz medija da prenesu da će na biciklijadi sudjelovati obitelji, da će biti i djece i roditelja i da naprosto to je jedno ugodno druženje, razgovor i bicikliranje do Samobora. Posjet su bili najveće jako posjećeni, stvarno bilo puno, ali ono što je najvažnije cjelodnevno je to bilo druženje. Mi smo stvarno presretni i ono što uvijek ističem da smo posebno emotivno vezani za biciklijadu. Samoborci su bili oduševljeni činjenicom da se biciklijada vraća i zato zahvaljujem Večernjem listu na inicijativi i na zajedničkom angažmanu da je to evo već treću godinu ponovo u Samoboru i nadam se da će tako postati dalje. Posjećenost govori o tome i sama ta emocija i zadovoljstvo ljudi kada sudjelujete na biciklijadi. Dakle, nije bilo problem doći u Zagreb i Zagreba biciklirati ponovo u Samoboru. Mnogi Samoborci su to učinili i još cijele obitelji se pridružile na samoj biciklijadi. Što se tiče nekih lokacija, prekrasna priroda u Samoboru i okolna mjesta, dakle imamo biciklističke rute, tu je naša turistička zajednica grada Samobora gdje svi mogu pronaći još detaljne informacije uz biciklističke i planinarske rute sa bogatom gastro ponudom. Naravno, tko dođe u Samobor sigurno neće otići niti žedan niti gladan. Imamo svoju gastronomiju od poznatih restorana. Da sad neku posebno možda ne ističem, evo sve informacije su dostupne na stranicama turističke zajednice grada Samobora i bit će dostupne još u sklopu same biciklijade, tako da su svi dobro došli, veselimo se i nadamo se da će nas ove godine biti još više i da ćemo provesti predivan dan u prirodi i biti sadruženje i da u ova vremena je to su vrijednosti koje treba zapravo zagovarati, poticati i obiteljska druženja su nešto što je prekrasno na samoj biciklijadi i ono što je ključno, kroz cijeli dan dolaze obitelji s djecom i posjetitelji i prekrasno je to vidjeti i biti djeca.
Evo, doista nam je zadovoljstvo kao Zagrebačkoj županiji da možemo biti opet jedan od pokrovitelja ove 42. Večernjakove biciklijade. Uistinu Zagrebačka županija je poželjno mjesto, posebno vikendom brojni turisti dolaze u Zagrebačku županiju. Doista imamo što i pokazati, imamo sjajne domaćine, imamo netaknutu prirodu, imamo bogatu kulturnu baštinu, imamo vinske ceste, imamo jezera, imamo lječilište Naftalan. Što se tiče gastronomske ponude, tu smo zaista sjajni. Svi oni koji dođu u Zagrebačku županiju mogu uživati i vjerujte mi, onaj koji jedanput posjeti jedan od naših gradova ili općina, sigurno se vraća. Ono što također želim ovdje istaknuti, Samoborci su uvijek bili pravi domaćini, tako da vjerujem da će evo i tog 15.6. kada budemo biciklirali, kada se budemo tamo družili, opet pokazati svoje pravo lice i biti pravi domaćini. U principu, ja to ovako shvaćam ovu biciklijadu, da je to jedan spoj i sporta, rekreacije, zabave i druženja, pa evo, vjerujem da će kao i do sada biti jako posjećeno, gotovo svake godine preko 2000 biciklista se pridruži. Ja sam siguran, ako bude lijepo vrijeme, da će ove godine biti i više posjetitelja. Mislim, ja volim biciklirati, ali nisam više, ali evo, razmišljam sam. Znači, ove godine ove semete ne bio za nastup, pa inače godine će htjela da biciklirati. Za ovu godinu neće nas se sljedeće. Od svega onda vidio što bi vam bio nekakav okidač da dođete na biciklijadu, da li su to nekakve pool party ili slično, što je ono okidač da sjedete na bicikl ili možete evo biciklijadu? To je biciklijadu poput šeru rekreacije pre svega, ali na kraju zabava druženje sa familijom, ali mislim da to je da tako se priča. Što ti isto? Za samoborsku biciklijadu se već znam godinama, tako da mislim da čak i ne treba neki poseban okidač za to što tamo. Ja mogu privatno reći da sam već bio, ovog puta ću prvi put biti u toj nekoj službenoj ulozi, s obzirom da se elementalno nastupamo. Teško je navest razlog zašto doći, jer razlog svi zapravo već znaju. Tako da svi smo mi privatno tamo bili. A u ostalom, mislim da ću morati citirati našeg basistu koji je bio rekao kad smo dogovorili ovaj nastup i dogovorili da ćemo rano ujutro imati tolsku, on je rekao, odlično, krenšite za doručak i večer. Tako da, iako je on recimo van grada Zaprešića najbliže gdje smo ikad nastupali, ovaj put dolazimo brodom jer naime dijeli nas samo skela, tako da Zaprešić vojska dolazi brodom i zabava je zagarantirana. Субтитры создавал DimaTorzok.